godine pod montrovanstvim crvenim vodstvom socijalističke, komunističke, savezne države Rusije, Stalin, više od 7 miliona Ukrajinaca pobio. Smatramo kako se nikada dovoljno nije osudio ni ovdašnji komunistički teror u ratu i poraću, ali niti zločin tijekom 45 godina totalitarne SFR je. Preko 100 milijuna ljudi tijekom 20. stoljeća. Sve to je u skladu sa rezolucijom Vijeća Europe 1481 u kojoj se osuđuju svi zločini totalitarnih komunističkih režima. Teška kršenja ljudskih prava uključivala su ubojstva i pogubljenja, kako individualna, tako i kolektivna. Umiranje u koncentracijskim logorima, smrt od gladi, deportacije, mučenje, prisilni rad i drugi oblik kolektivnog fizičkog mučenja, progone zbog etničkih ili vjerskih razloga, odricanje slobode savjesti, mišljenja i izražavanja, slobode tiska te odsustvenost političkog pluralizma, što se suštinski ne razlikuje od drugih totalitarnih zala 20. stoljeća poput nacizma i fašizma.